Tužno, pretužno. Dakle, evanđelski da vjerujemo, braći i sestre, ne bilo kako. Pa moji su vas da vjerovali, pa ću i ja. Kako? Razumiješ? Ne možeš konje da jašeš, prđe ti je čita život na konju, razumiješ, ti ne umiješ ulicu umiti. Ne iskustvo, ne možeš, u duhu Svetih Otaca, u duhu Svetoga Save, u duhu Svetoga Vasilija Ostroškoga, razumijete? U duhu Pećkih Arhijereja, u duhu Svetoga Simeona Dajbavskog, Stefana Piperskog, Stefana Dečanskog, cara Lazara, razumijete? Uzmi najbolje od njih, da se na njih ugledaj. Nisu evanđelje, braći i sestre, ono rukom prvo ispisano, pa onda zlatom, srebrom i dragim kamenjem ukrašavam. Eno ga u Hilandaru, ono praznično evanđelje ispisano zlatnim slovima. Eno ga čuva se zlatnim slovima, Božija riječ, zlatom se ispisuje. A što kad đakoni i sveštenik čitaju, pod svijećama ono zlato, simbol, vječnost, i to obična riječ. I ta riječ, odnosno ta svjedočenje, pazite, nije to zlato, pa eto mi imamo zlato, a vi imate štamparije, razumijete? Ne to, nego da podstakne pažnju, slušaj sad ovo dobro, pazimo, jer trebate prožme taj duh i da u tebi izazove evanđelsku vjeru. I kada ona bude izazvana, ne može da te pokoleba duh laži i duh obmane. Evo, jutro smo, čini mi se, za trpezom. Znači, imate, recimo, adventisti. Sad ispade čovječe da nema njih, mi ne bismo vjerovali da ima nade za nas, razumijem? Nego stado smo da čekamo van zemaljce da ako se i naćete, razumijem? Kao vakcinu, pa ne znamo kome će prvo dati. Ima nas mnogo koji smo ugroženi. I onda, koji su prioriteti? Po kojim kriterijumima će birati one koje će spasavati? Onda dođe adventista i kaže, nadaj se, ima nade, doći će Isus, razumijete? I onda malo na gitaricu ti odsvira. I ti počneš lijepo onako da se njišeš, uvatiš ritam, uvatiš refren i gle, ti zapjeva. Ti se iščupa. To je bukvalno plitki, psihološki proces. Bolje da si drnu dvije, tri dobre šljive, razumiješ? Da se malo dovedeš u red, pa poslije da nastavimo dalje borbu, nego na takve, znate, na takve sličice da padaš. Vrlo jeftino, mizerno. Toga danas ima, to je hiperprodukcije. Čak organizuju nekakve koncerte, razumijete? Pa to ide uz zvuke gitare, neke pop melodije, pa pjevaju Isusu. Razumijete ono? Dno. Bolje je Tibet u odnosu na to. Mislim, ajde ovo spominjamo zato što toga ima više ono što mi vidimo da ga ima, pa da znate. Možda nekom i da pomognete, se paze toga. Vidite, ne mora tebi da govori sektaš o istinama Božim čovječ. Pa šta ti ne znaš da će Gospod opet doći? Je tako? Ti stvarno to ne znaš. Imaš u simbolu jer je čovječ i koji će opet doći. Da sudi živima, mrtvima i njegovom carstvu, neće biti kraj. Ali isto tako vjerujemo i u svetu crkvu, je tako? Pa vjerujemo u jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu. Pa onda vjerujemo i ispovijedamo jedno krštenje. Nije to tek tako doći će. On će svakako doći, braći i sestri.
Ali neće ga svako i neće ga svi u istom raspoloženju dočekati. Drugačije ga čeka njegova crkva, a drugačije oni izvan crkve. Zato je bitno da uđemo u taj evanđelski prostor. Ne samo kršten. Lijepo kaže svetim apostolima prije, poslije vaskrsenja, a prije vaznesenja. Idite i naučite sve narode, krsteći u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Je tako? Učeći da drže sve što sam vam zapovjedio. U svetom evanđelju imamo njegove zapovijesti. I učimo se da ih držimo životom. Je to samo čovječe, mislim, pogledajte, molim vas, kakva je distanca. Ono što prošli put smo govorili, tačno ono, znate, dođemo u onu kategoriju za burek i jogurt. Osveštani burek i osveštani jogurt. I onda još se čuvamo onu ambalažu jer je osveštan. Ono fino presavijemo i nekako to je... A ne razumijemo da... Mi nismo došli do lepa života. Do riječi života. A nekad ni burek, ni jogurt. Zašto je ovo bitno? Zato što ako prepoznamo da je tu greška, onda ćemo prepoznat i gdje je rešenje problema. A ne da gubimo vrijeme, što bi rekao vladika Nikolaj, mi čekamo Hrista, a ne bolje vrijeme, razumijete? Da se odmah preorijentišemo i odmah da krenemo. To je tu. Ta rješenje je vrlo blizu, vrlo brzo. Čak može, ako hoćeš, i odmah. Ako hoćeš. To sad zavisi od tebe. Ako kreneš, to je to. Evo gledajte, kaže. A kad je Isus odlazio odande, za njim i đaku dva slijepca, vičući i govoreći, pomiluj nas, Sine Davidu. Idu za njim. Pazite, kako je to moćno. Slijepi su, znate, a tu im je negdje blizu, ne vide ga, ali idu za njim. I glasom ga dodiruju. Molitvom, znate, molitvom ga prizivaju. Znate, Isuse, Sine Davido, pomiluj nas. Pazite, vrlo konkretno, nema rasijanosti. Znate, ono gledanje gore, ne, nema šta sad gore da gledaš. Tu je, ispred tebe je, na 10 metara, na 15 metara. Razumijete? Idu za njim, probijaju se, zovu ga. Razumijete to? Ovo je bitno da bismo i mi takav duh imali molitven. Znate, da prizivam onoga koji je tu, znate, sa nama, radi nas, među nama. Jer ako su mogli oni, možemo i mi. To je svjedočenje evanđelja. Gospod ovom pričom hoće da nas ohrabri, razumijete? Ne da projavi, braći i sestre, svoju silu. Pa mi kao, aha, znači može i oči slijepima da otvara. Ne to. Nego će nas ohrabri, da nas osmjeli, da ga i mi prizivamo. Jer nećemo valjda reći da vidimo sve kako treba. Je tako? Nećemo valjda misliti da vidimo. Da? Oprostite, razumit ćete što ću da kažem. Ovdje smo svi slijepci, znate li? Ovo što mi mislimo da vidimo? Ne. To nije vidjenje, to je slijepilo. Ali je problem u tome što mi mislimo da vidimo. Ali imamo dobre naočare za sunce. Da bismo bolje vidjeli, to je slijepilo. Sveti Grigorije Palama. On čovjek nije imao kompleks. Gospode, prosveti tamo moju.
Pa kad je Gospod prosvetio, onda je vidio kao što treba vidjeti. A to do tada, to je tama bila. Zato što nije bila svjetlost. On se molio istom ovom molitvom. Nadahnut istim ovim evanđeljem. I sad gledajte ovo. A kada dođe u kuću, vidite kako to moćno, u kuću, ulazi u kuću, u dom, kao što mi ulazimo u kuću, znači, jednim drugima, tako je i Bog, znači, ovoproćeni Bog tu, s nami Bog, on uđe u kuću, kaže, i uđoše i oni sa njim. Kako realno, kako opipljivo. Pazite, onaj, kome su nebesa tijesna. Razumijete? Ulazi u kuću. Sin Boži. Razumijete? Od oca rođen prije svih vjekova. Svjetlost od svjetlosti. Bog istinuti. Od Boga istinuto. Rođen, a ne stvoren i u kući. Razumijete? I ja ga prizivam, razumijete? Ja ga zovem, pomozi mi, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me, razumijete? Gdje smo mi to, braći i sestre? Razumijete koje su to mogućnosti? Pred kim mi stojimo i ko stoji pred nama? I kome mi molitve uznosimo? Ovi slijepci, pazite, oni nisu znali što mi danas znamo. Pazite, oni nisu znali ono što mi danas znamo. Sine Davidov, to je bio neki maksimum poštovanja. A mi danas znamo da je on sin Boži, nije on sin Davidov, nego sin Boži. Te je stoga Isusova molitva još snažnija od ove. Kako ona može tek da pomjeri situaciju, ali po sljedećim uslovima. Kaže, a kada dođe u kuću, pristupiše mu slijepci i reče im Isus. Pazite to, pristupiše mu, razumijete? Znate, pristupiše onome, znate, od koga i pred kim i serafimi zaklanjaju, znate, pogled. Je tako? Sa dva pokrivaju lica, sa dva noge, a sa dva letena. Ovi slijepci pristupaju njemu, caru anđela, onome koji sjedi na Heruvimima. I pitaju, vjerujete li da mogu to učiniti. Šta da učinim? Tvoji oči, razumijem. Da nije malo mnogo. Prije, imate li nešto za smirenje, razumijem? Lijep čovjek, ima li nešto za smirenje, ili nekakva pomagala, znate, ili štap, ili pas, ili neka gerontodomaćica koja bi dolazila s vremena na vrijeme da pomogne, a slepilo je slepilo, to ti je što ti je, ne možemo dalje. To, niko se time ne bavi. Znači, pomoć je li vrlo ograničenog tipa, a vidite, oni ištu od njega, da ih pomiluje, to jest da im otvori oči. A on ih pita, vjerujete li da mogu to učiniti? Pazite, mnogo bitno pitanje. Zato što i nas izaziva. Znate, Gospod svakoga od nas, znate, pita, vjeruješ li ti u mene?
je naš odnos, mislim, odnos taj, da kažemo, pokušaj da vjerujemo, da živimo duhovno, on je vrlo često, znate, pod velom egoizma, znate, čovjek je opet sapet sam sobom, znate, kad ga, znate, on je nekako skvrčen, znate, ne otvara se ka njemu. On ipak, iako pokušava, ali detaljna analiza će pokazati da on vjeruje u sebe, a ne u njega. Da se on neprestano sobom bavi, sobom bavi, sobom bavi. Nema tu mjesta za Krista. To je ta gordost, duhovna gordost. Vrlo opako stanje. Čini nas bliskim satanom. U suštini to jeste jedan vid satanizma. Vidite, ovdje Gospod, vidite kako to moćno, znate, što bi rekli, doktorski, ljekarski, znate, pita njih, a preko njih i sve nas. E to je taj evanđelski zahvat. Pita mene, tebe. Vjeruješ li da to mogu učiniti? Mnogo tražiš. Mnogo tražiš. Vjeruješ li da to mogu? E, tu mi padamo, braći i sestre. Što mi ne vjerujemo.